Kada se može početi sa uh, postom šest dana šeuala? uala tek smo deset dana ispostavili Ramazana, ali već postavljamo pitanje o šeualu, ali nima smjetnji. Znači, zabranjeno je postiti prvi dan Bajrama, kada je u pitanju ovaj Ramazanski Bajram. Znači, prvi dan je zabranjeno, imamo Ramazan, dolazi sutra dan Bajram, prvi dan je haram postiti, već drugi dan možemo početi postiti sa šest dana mjeseca ševala. Šest dana mjeseca ševala je pohvalno i lijepo postiti. Ne moraju biti zajedno šest dana. Možemo svake sedmice postiti po dva, tri dana. Svakako što prije ispostimo, to je bolje. Jer dosta puta se desi da čovjek odgađa, odgađa, odgađa. Pa nekada ne uspije, a nekada u zadnjem danu posti šesti dan. Tako da, znači, Prvi dan Bajrama, jedan dan traje dan Bajrama, je haram postit, već sutra dan se može postiti šest dana ševala početi sa tim postom. Dani še uala, šest dana se ne moraju postiti jedan za drugim, mogu biti odvojeno. <clears throat>